Mogu ja odgovoriti na to, mislim da jednostavno ova reprezentacija, imamo slogan family, tako da mi osuđujemo svakako i takve postupke prema hrvatskom reprezentativcu, pogotovo zato što ima djece koji su došli gledati svoje idole na trening hrvatske reprezentacije. Mislim da mi pokušavamo i želimo biti najbolji uzor njima, a tako s druge strane mislim da i stariji, to jest roditelji, moraju pokazati kako se treba raditi i činiti dobro.